Naše putovanje iznad Banske kose započinjemo kod Belog Manastira. Banska kosa je izdužena uz visina u sjeveroistočnom području hrvatskog dijela Baranje, na Baranjskoj lesnoj zaravni. Poznato je vinogradarsko područje koje se ponekad naziva Baranjsko vinogorje. Ma jeste li vi ikad vidjeli žito u Baranji? Ljudi, morali bi to vidjeti. Ka more. Dokle pogled dopire, sama šenica. Letimo iz smjera sela Karanac, iznad Vidikovca Belje, prema selu Popovac. Tradicija vinarstva u Baranji datira još od rimske ere, a u isto vrijeme kada se vinarstvo zaslugama cara Probusa širi u Srijemu, popularizira se i u Baranji. Vinorodno Bansko brdo, kako se danas službeno zove, alternativna imena su Banovo brdo ili Banska kosa. Pruža se od Belog Manastira, koji je danas upravno središte Baranje, do Batine, koja je jedino baranjsko naselje na samom Dunavu i u kojoj se nalazi monumentalni spomenik pobjeda autora Antuna Augustinčića. Naziv Bansko brdo potječe od mađarskog naziva za selo Popovac Baranja Ban, koje se nalazi u sjevernom podnožju planine. I ovdje postoji trojstvo u nazivlju, jer prije aktualnog imena, koje je u korijenu ime Ban Podunavske Švabe, su planinu nazivali Goldberg, što je zapravo germanizirani naziv nekadašnjeg latinskog imena Mons Aureus, Zlatno brdo. Prema legendi, u Baranji je nakon Prvog svjetskog rata vladalo siromaštvo. Na Baranjskom brdu ostao je samo jedan jarac, koji je preživio zahvaljujući grožđu koje se nalazilo upravo na tom položaju. Ne samo što je preživio, nego je oplodio sve koze i vratio kozju populaciju u Baranju.
Uživajte na pogledu na odašiljač Belje Đuro Podboj. Ovaj odašiljač je najvišlji antenski stup u Hrvatskoj sa visinom od 222 metra. Bansko brdo pruža se u pravcu sjeveroistok-jugozapad, između Belog Manastira i Batine dužine oko 21 km i širine oko 3 km. Padine su prema jugoistoku blage, a znatno strmije prema Karašici na sjeverozapadu. Na brdu je intenzivno razvijeno poljodjelstvo i vinogradarstvo. Bansko brdo naziva se još i Banska kosa i Banska planina, Banovo brdo, Baranjska planina, a najčešće samo planina. Vrhovi ovih pitomih planina jesu kod Belog Manastira, Krvašnjina 187 metara, kod Popovca i Branjine Gradac sa 243 metara visine, u Podolju Lisac 230 metara te kod Zmajevca Trojnaš sa 205 metara visine. Nalazimo se iznad Kamenjaka. To je najviši vrh Banskog brda sa 243 metara visine. Vrh je blago zaobljeni vršni dio brežuljka Kamenjaka u središnjem dijelu Banske kose. Iako nije visok, vrh se odlikuje dalekim vidicima. Na vrhu se nalazi geodetska piramida. Bansko brdo predstavlja najistaknutiji morfološki oblik. To je izduženo asimetrično uzvišenje. Izrazito su strmi rubni dijelovi na potezu Suza Zmajevac i Batina Draž, koji graniče s naplavnom ravnicom Dunava. Područje Banskog brda ispresjecano je brojnim dolinama sa stalnim ili povremenim tokovima. Na sjevernim padinama i većini dolina otkriveni su sedimenti i vulkanske stijene badenske pripadnosti, a općenito daleko najzastupljeniji sediment je prapor. Znatan dio područja Banskog brda zauzimaju obrađene površine, vinogradi, oranice, a niz izoliranih šumskih površina nalazi se u centralnom dijelu.
Drugovi i drugarice, donio sam iz Kotara rješenja za zemlju. Hoćemo reći za kolonizaciju. Ko je molija, taj i dobija. A ko je odusta, može još da se predomisli. Ne sili se niko. Od danas imate zemlju u ravnoj Baranji. Sutra vlak kreće iz Kotara. Zemlja čeka. Treba je uzorat i posijat dok je još vrime. Proliče je pred vratima, a kako sam reka, ne sili se niko. Bačinu ste dobili u selu Topolovo. Zemlja je crnica, a ima i šume. Kroz selo prolazi državna cesta. Eto toliko. I još nešto. Imanja se navodnjavaju. Jes. I u svakoj livadi po jedan rudnik zlata. Govore tako kada za sobom ostavljaju carevo blago. Kamen, krš. Pa šta bi za sobom ostavili? Niko vam tu ne more pomoći. Ni država ne pravi čuda. Ne more vam spori zemlju gdje je kamen. Da je tamo bolje, ne bi nas slali. Vidiš li ovi klip? Ovi je iz Baranje. A ovi? Taj ovdje raste. Ovo ti je Baranja, a ovo Zagora. Opipaj. Da nije slučajno vještački. Nije sve u kukuruzu. Ovim u Baranji stoku hrane. Ima i koji su svojim očima vidjeli di u Baranji svinje jedu puru. Jezdome sa smokvama da se oslade. Veće jedno baranjsko selo nego u nas kotarsko misto. Vidjeli su svinje od 300 kila, volove od 1000.
Putujemo iznad prekrasnih baranjskih polja, između Draža i Zmajevca prema Vrhu i Vidikovcu Trojnaš. Vidikovac Trojnaš pruža nezaboravan pogled prema Osijeku na jugu, Vojvodini na istoku i Republici Mađarskoj na sjeveru. Na kraju našeg putovanja dolazimo do Batine, gdje završava Banska kosa strmim padom prema rijeci Dunav. Na kraju brda nalazi se spomenik Batinskoj bici, sa kojeg puca pogled prema Vojvodini i moćnom Dunavu. Ukoliko ste uživali u ovom letu, pretplatite se na kanal da bi vidjeli još više ovakvog sadržaja i podržali naš rad.